Jutro, kako god hoćete, evo, tiskovnu sam sazvao, ono što je juče probilo sve medije, od televizijskih kuća, od tjednika koji je to prvi objavio, znači izjava Andreja Plenkovića za domovinski pokret, za ljude u domovinskom pokretu, da smo zli i pokvareni ljudi. To može izjaviti jedino briselski Čato, koji je zapravo sad pokazao svoje pravo lice. A to lice njegovo je, što sam ja govorio 4 godine, ali nikad u lice mu nisam to htio reći, da ne bude ispod pojasa, on je zapravo pokazao svoje jugoslavensko lice. Govorit za Tomislava Josića, za Damira Markuša, za Stipu Mlinarića, za Ivicu Kukavicu, za Richarda Miluna, dragovoljce Domovinskog rata koji su stali i branili ovu državu, govorit da su zli ljudi, to je retorika 90. godina koju smo slušali iz Srbije. I zato je za njega na početku mandata, kad se pojavio Andrej Plenković, umiveni Briselac, a zapravo u dubini duše jedan Jugoslaven, je najveći Jugoslaven koji se pokriva sa SDSS-om i sa srpstvom, Milorad Pupovac, izjavio da je on za njega suho zlato. Jučer je se vidjelo da je za Andreja Plenkovića Milorad Pupovac dijamant, i to brušeni skupi dijamant. Razotkrili su se i vidi se tko će koalirati s kim. Pokušavaju nas utrpati sa ljevicom, što je notorna glupost. Izreću u toj snimci da je glas za domovinski pokret glas za ljevicu. Evo, ja odavdje s ovog mjesta garantiram da domovinski pokret ništa nije imao s ljevicom. Nikad neće imati ništa s ljevicom. Prema tome, glas za domovinski pokret je glas za jednu snažnu, čvrstu, poštenu, bez korupcije Hrvatsku, za razliku od Andreja Plenkovića, koji je trošio ljude. Vidjeli ste da je 30 ljudi, njemu ne znači ništa, 30 njegovih ministara koje je on odabrao, riješio ih se, bacio ih je kao krpu u koš za smeće. Prema tome, razotkrivene su sve karte su na stolu. Poruka biračima HDZ-a, običnim, poštenim, malim ljudima, nemojte dati glas HDZ-u, jer s time dajete glas zapravo SDSS-u, Miloradu Pupovcu, Vojislavu Stanimiroviću. Njima je bliži, Andrej Plenković je bliži Vojislavu Stanimiroviću i Miloradu Pupovcu nego što je blizak DP-u. DP će provoditi svoje politike, neće odstupiti milimetra od toga, prodat se nikome nećemo. Postoji opcija novih izbora poslije ovoga, ako se ne bude složila vlada, ako se ne bude mogla složiti vlada. Iz kojeg razloga to govorim? Zato što domovinski pokret se neće prodati za par fotelja ili za bilo čega drugo ispod one crte koju mi ne prelazimo, a to je onih 10 točaka koje smo predstavili u Lisinskom. Vrlo to dobro znaju i u HDZ-u, a i u svim drugim strankama koje su to točke. I prema tome, pozivam ljude 17.4. izađite na izbore, podržite domovinski pokret, okrenite palac briselskom, jugoslavenskom Andreju Plenkoviću, pa nek se kasnije njegovi sa njim obračunavaju. I još samo što trebam reći, onu snimku je bilo u društvu, odabranom društvu HDZ-ovaca, znači ono je snimio neko od njegovih. Nije to niko snimio iz domovinskog pokreta ili iz bilo koje druge stranke. Ono su snimili HDZ-ovci koji su nezadovoljni Andrejom Plenkovićem. I mislim da tek počinje njima bitka poslije izbora, gdje će se htjeti riješiti tog čovjeka koji guši zapravo prvo HDZ, a onda i cijelu državu Hrvatsku. Pošto je zadnji dan kampanje, mogu reći da sam se prekrasno osjećao u 10. izbornoj jedinici. Hvala svim medijima. Vrlo korektno ste prenosili sve što radim. Obišao sam cijeli teren 2 puta i Splitsko-dalmatinsku županiju i Dubrovačko-neretvansku županiju. Nema gdje nisam bio. Od svih otoka, od svih gradova, od svih mjesta, nema gdje nisam došao. Išao sam među ljude, radio sam društvene mreže, radio sam portale, sve lokalne medije.
sva sučeljavanja, nijedno sučeljavanje nisam izbjegao za razliku od, na primjer, HDZ-ovca nositelja izborne jedinice u 10. Bačića, koji se nije pojavio niti na jednom sučeljavanju 10. izborne jedinice. To govori o njemu, to govori o HDZ-u, da ne smiju doći na sučeljavanje i svoj program braniti, jer je znao da će on u tom sučeljavanju izgubiti. Evo, svim novinarima hvala vam lijepo. Hvala od srca. Ako imate kakvo pitanje, slobodno možete pitati.